Konvencionalni proizvođači hrane, potrošači i državna tijela koja bi se trebala brinuti o javnome dobru i zaštiti građana nisu potpuno svjesni skrivenih ekoloških, socijalnih i zdravstvenih troškova proizvodnje i potrošnje hrane. Na okruglome stolu Ekološkog instituta Ekologika istaknuto je da su izravni troškovi liječenja samoprijavljenih dijabetičara preko zdravstvenog osiguranja 2,5 milijarde kuna, a neizravni 5 puta veći. Danas oni sustavi proizvodnje koji su najneodrživiji u stvari najbolje prosperiraju, dok oni koji su održivi, oni u stvari plaćaju već na neki način tu stvarnu cijenu i taj stvarni trošak. Dakle, izračun tih stvarnih troškova je jedan od jako važnih alata za kreiranje različitih politika, jer s jedne strane za neke poticajne mjere koje možda već postoje, ali bi ih trebalo možda drugačije rasporediti, ili dakle, nešto što bi onda bio temelj za uvođenje možda nekakvih novih poreza, dakle onima koji možda zagađuju ili već nešto drugo loše čine javnom dobru. Potrošači mogu na temelju izračuna stvarnih troškova hrane donositi izbor pri kupnji. Jedna procjena za Njemačku govori o 10 milijardi eura troškova proizvodnje konvencionalne poljoprivrede. Do promjene može doći, kako ja vidim, na 3 načina. Prvi način je da u okviru legislative omogućimo određene korake koje vode ka osvještavanju stvarne cijene hrane. Jedan recimo zanimljiv korak u Hrvatskoj bi bio da pojednostavnimo javnu nabavu i omogućimo recimo ekološkim proizvođačima da imaju prednost pri javnoj nabavi. To bi bio prvi korak. Druga stvar je kroz različite ekonomske instrumente, dakle bilo stimulativne u pogledu određenih subvencija ili putem zelenih poreza, recimo na mineralna gnojiva, pesticide i tako dalje. I treći, i osobno držim da je taj najvažniji, jest podizanje svijesti. Ono što već sad znamo je da je prednost konzumirati organsku definitivno, odnosno na konvencionalno, jer čak i bez gledanja u silne studije i brojeve možemo jednostavno zaključiti da eliminiramo na taj način toksine, kontaminante i neželjene tvari koje ne želimo u svom tijelu unositi putem hrane. Znači eliminiramo i smanjimo rizike. Potrošači plaćaju troškove hrane prilikom kupnje, zatim tijekom saniranja onečišćenog okoliša, kroz državne subvencije, primjerice za jeftiniji plin tvornicama mineralnih gnojiva, te na kraju preko troškova liječenja bolesti. Dio rješenja leži u smanjenju bacanja hrane, čime bi se uštedjelo za onu nešto skuplju ekološki proizvedenu. Osim vrijednosti od 4 do 9 milijardi kuna bačene hrane samo u Hrvatskoj, zabrinjava i utjecaj tog otpada na okoliš. Razlika je što naravno mi u toj proizvodnji hrane znači trošimo energiju, u distribuciji te hrane do konačnog potrošača trošimo energiju i onda u konačnici zbog više hrane koji odlazi ko zna gdje u Hrvatskoj na odlagališta i naravno doprinosi ponovo stakleničkim plinovima, ali govorimo tu naravno i o ambalaži u kojoj je ta hrana recimo stavljena na tržište i ona dodatno opterećuje znači taj cijeli sustav ovoga gospodarenja otpadom, odnosno stvara dodatne troškove, znači dodatne emisije u okoliš. Okrugli stol održan je u sklopu projekta Imam pravo jesti zdravo, koji Ekologika provodi s Njemačkim institutom za istraživanja o ekološkoj poljoprivredi. Sljedeća je edukacija u Zagrebačkoj 15. gimnaziji. Na prvoj međunarodnoj konferenciji o sprječavanju bacanja hrane u Opatiji rečeno je: u Hrvatskoj se baca oko 400.000 tona hrane svake godine, dok je istodobna stopa siromaštva oko 20%. Prošle godine donirana hrana